Svjetski poznata tvrtka Lalizas Grupa u prošloj godini preuzela je na određen način također dvije svjetski poznate korporacije, radi se o Lofransu i Max Poweru. Evo, sad imamo jedan vremenski odmak, što se desilo s tim poznatim brendovima u sastavu Lalizas Grupe? Tako je, znači nakon preuzimanja Lofransa i Max Powera u drugom mjesecu prošle godine, uložena su ogromna sredstva da bi se ponovo reorganizirala i pokrenula proizvodnja, što je bilo za očekivati s obzirom da proizvodnje nije bilo pune dvije godine. Nakon samo 8 mjeseci, znači točnije u 10. mjesecu 2013. godine, proizvodnja je pokrenuta ponovo na zadovoljstvo veliko naših klijenata, kupaca, koji pune dvije godine nisu mogli doći do jednog rezervnog dijela za Lofrans, Sidrena Vitla i Max Power Thruster. U tom vremenu smo napravili još jedan jako bitan strateški potez, a to je da smo prebacili iz Francuske kompletnu proizvodnju Max Powera u Italiju skupa sa Lofransom. Nakon znači, same reorganizacije proizvodnje, na naše zadovoljstvo moram reći da smo prezatrpani smo narudžbama, što stvarno pokazuje da su naši klijenti i općenito ljudi koji su na utici upoznati sa kvalitetom Lofransa i Max Power. Ono što izdvaja Max Power od konkurencije je izlazna snaga koju sam thruster daje. Ona je u prosjeku veća za 1,2 sve do 7,5 kW, ovisno o tipu thrustera s obzirom na konkurenciju. Što je veći thruster, to je tu se javlja znači veća razlika u snazi koju Max Power thruster daje s obzirom na konkurenciju. Najzaslužnija komponenta koja omogućuje tako veliku izlaznu snagu koju Max Power thruster daje je ovaj drive leg. Znači po čemu je drive leg ovaj poseban? To je komponenta u kojoj se nalazi kompletan zupčasti prijenos sa glavne osovine na propele thrustera. Poseban je po tome što je jedinstven na svjetskom tržištu thrustera i patentiran je. On je isto poseban po tome što je, nije potrebno održavanje. Znači nema nikakvog održavanja za ovu komponentu. Ono što izdvaja Lofrans Sidrena Vitla od konkurencije čini ga vodećim svjetskim proizvođačem je kvaliteta materijala od kojeg je samo Sidreno Vitlo napravljeno. Većina komponenti, znači sve komponente u stvari koje su od metala, su napravljene takozvanim vruće kovanim procesom koji je mnogo skuplji od ostalih načina proizvodnje i on uvjetuje znači, bolju mehaničku čvrstoću samih komponenti, uvjetuje bolje površinske uvjete komponenti te najgušću molekularnu strukturu koju možemo naći na svjetskom tržištu sidrenih vitala. I to u konačnici daje samom proizvodu nadprosječnu dugovječnost.